šalim se malo. Prošli tjedan kad sam ovdje fotkao, prisjetio sam se ovih bunkera i da zapravo nemam pojma od kad su sagrađeni i čemu su služili. Ne znam, možda netko od vas zna, bilo bi interesantno saznati. No, definitivno unutra nema ni ustaša ni partizana. 2018. godina je. Intro. Želio bi se dotaknuti i vječite floskule kako se Varaždin mora vratiti Dravi. Ili da citiram izjavu od prošlog tjedna, grad mora zauzeti rijeku. No, da li smo mi spremni za taj povratak Dravi? Što mi od njega očekujemo? Ja mislim da bi trebalo ići malim koracima, na primjer zaprašivanje protiv komaraca ljeti ili sačuvati novu trim stazu da ne doživi sudbinu svoje prethodnice, da ne istovarimo breg smeća u šumu. Ne znam. Idem pronaći ostale bunkere, ako ih nađem. Kao što sam ranije već spomenuo, ne znam baš puno o povijesti ovih bunkera, i teško je nešto konkretno saznati i gospodin Google muca na ovo pitanje. Ima nekih informacija da su neki od dravskih bunkera građeni za vrijeme Drugog svjetskog rata, neki za vrijeme Kraljevine Jugoslavije, no zajedničko im je samo to da su im puškarnice okrenute prema Međimurcima. Iako ovaj spomenik nema neke direktne veze s bunkerima na Dravi, pa ni sa samom Dravom, povezuje ga činjenica kako ljudi prirodu koriste za svoje ratne i poratne igre. Nažalost, ovo mjesto ima i određeno značenje za mene izvan zainteresiranosti za povijest i prirodu. Na ovom mjestu je svoj kraj dočekao moj praujak Josip Gregov. Evo da ova priča ne završi tužno, jedan timelapse jutra na Dravi. Vidimo se.